Još jedan pronalazak. 6. stoljeće, eliksir mladosti. Nećete da vam objasnimo. Došimo zajedne, hoćete da vam objasnim? Nećete. Dobro večer. Dobro večer. Na osnovu arheoloških nalazaka Arheološkog muzeja grada Zadra došli smo do fantastičnih saznanja gdje smo našli kuhinska pomagala iz 7., 8. i 9. stoljeća poslije Krista, naravno. Tu je takozvani toster, to se danas zove tako, 7. stoljeće, ali još uvijek neispravan, ne znamo točno komponenta kako to spojiti to. Ovo je sprava za višestruki orgazam, ali može poslužiti fantastične turističke svrhe da bi brzo nahranilo sve goste i turiste koje dođu. To je to. Mislim, tu se čuvaju topli umeci. U Hrvatskoj, ne znam iz koje stoljeća, imate soparnik. Ovo, ne znam kako danas zove, ali ovo je u biti hrana siromašnih familija. Danas se zove pizza cut, ali zašto? U biti da pojasnimo to. Znači, napravili se nešto od tista, bilo šta, i onda se tu stavilo ono bilo što imate u kući. Cut je nastalo zbog toga što su bile mnogobrojne familije, i onda se to moralo razdijeliti na puno dilova. I nije drugačije moglo nego da glava kuće, muško koje je bilo u to dobro glava kuće, je morala podijeliti na koliko članova familije to treba. I tako je nastala ovaj cut pizza, kako vi to zovete, ali u biti to je... Imamo hamburger, nastalo od latinske riječi nogometnog kluba iz Njemačke. Znači, možete probati, ili možete probati da demonstriram mani tu peć. Kako su naši starci kuhali? Hamburger, kako danas to zovu, ili to je bilo nešto. Se stavi u mani tu peć, zatvara se. Ali onda niko nije zna rukovat s ovim, nego samo poglavar se ili ti ga vraća. Zato to nije bilo dostupno svima. Stavite na... Puno. To 500 nekih jedinica. 350. Ne čekaj, 350. I onda, to je start, i ona kreće. Kreće i stavit ćemo na 2 minute. Gotovo, da pritisnete stop, kao što je bilo u 7. stoljeću. Otvara se hamburger, kako bi rekli od latinske riječi, nogometna kluba iz Njemačke. Želi li neko probati, možemo mali tu peć staviti u roku od pitva? Mali vam, ja sam stavio. Zadru na poluotoku, znači rekonstrukcija jela, što su jeli naši stari, ovo možete probati samo kod nas i nikad više nigdje. Ja vas molim, mislim to probati, vjerujte mi, ovo je toliko je pušno. Zašto se vidi moj to? Vidi
primio dozvolu. Mi govorimo o identitetu hrvatskog čovjeka i identitetu govorimo o kulturi, o kulturi, o spisne na ovom veđeru. Nije protest, ja govorim samo da autoni, autoni običaj na Bolu otoka, jer ovo može prvo samo u gradu zadruženi ključan svijet. Evo.